Prošlost, sadašnjost, budućnost. Moguće, nemoguće. Realno, stvarno, nerealno i racionalno. Civilizacija kojoj pripadamo napravila je nemjerljiv skok. Samo posljednjih 20 godina znanost i inovativna rješenja donijela su čovječanstvu novu paradigmu. Računalni svijet zadire u naše najosobnije segmente. U bliskoj prošlosti, nakon prvih ideja u filmskoj umjetnosti, i u stvarnosti smo se susreli s mogućnostima i novim sadržajem virtualne i proširene stvarnosti. Zamjenjujemo stvarni svijet kompletno virtualnim. Znači u potpunosti pokušavamo zamijeniti taj stvarni svijet sa virtualnim. Stvara se osjećaj uronjenosti ili prisutnosti u nekakvom virtualnom svijetu. Za tu potrebu zapravo koristimo razne tehnologije, možda su na prvom mjestu tu nekakve zaslone koje se montira na glavu, odnosno na engleskom se to zove head mounted display. Znači ideja je, tu su onda i razni senzori koji prate pokrete korisnika. Ideja je zapravo da sve što korisnik vidi, čuje, osjeti, znači tu postoje drugi uređaji poput i slušalica i recimo povratne sile, taktilni uređaji koji omogućuju zamjenu tog stvarnog svijeta virtualnim. Za razliku od virtualne stvarnosti koja u potpunosti isključuje stvarni svijet oko nas, proširena stvarnost samo ga nadopunjuje virtualnim elementima. Jako je bitno to poravnavanje, precizno poravnavanje virtualnog svijeta u 3D prostoru sa stvarnim svijetom. I tu imamo isto razne tehnologije koje to omogućuju. Tu su recimo razne zaslone kao što su naočale, koje su specijalizirane naočale za proširenu stvarnost, imaju u sebi ugrađenu kameru i pomoću te kamere se zapravo prati, slijedi okolina. Elefant. Šmetali. Ta tehnologija ima potencijalnu primjenu u gotovo svim djelatnostima, od proizvodnje, medicine, obrazovanja, turizma itd. Imali smo jednu aplikaciju koju je jedna studentica naša razvila za potrebe učenja stranih jezika. Znači vi uperite kameru u nekakve oznake koje se nalaze u prostoru, prepoznaje se recimo nekakva slika i tu se onda pojavi recimo životinja ili objekt u 3D-u i kaže se, izgovori se ta riječ na stranom jeziku. Tu su široke zapravo jako primjene od recimo nekakvih u turizmu ili prikazu neke kulturne baštine, u navigaciji, recimo Google Maps već sad koristi neke elemente proširene stvarnosti gdje vi uperite kameru pa onda vam neke oznake se pojave na zaslonu koje vam pokazuju smjer u kojem možete ići. Tako i recimo i u medicini se često koristi za potrebe učenja, anatomije, gdje možete recimo promatrati kostur, krvožilni sustav. Ideja je da zapravo možete u stvarnom vremenu vršiti neku interakciju, razgledavati sadržaj iz 3 dimenzije. U sklopu projekta Ariane naši znanstvenici usavršavaju korištenje proširene stvarnosti kao tehničke podrške na terenu za ispravak kvarova u energetskim postrojenjima. Ideja tog projekta je da omogućimo neku udaljenu komunikaciju, odnosno kolaboraciju između ljudi u nekakvim energetskim postrojenjima. Imamo nekakvog tehničara na terenu koji mora recimo nekakav kvar popraviti i on ima AR naočale, znači naočale za proširenu stvarnost. I oni imaju kameru i snima se sve što on vidi i prenosi se nekakvom stručnjaku koji se nalazi u središnjem uredu. Taj stručnjak onda može vidjeti sve što tehničar vidi, zapravo kroz taj video prijenos i on mu daje nekakve savjete. Može mu označiti u prostoru kako nekakav popravak izvršiti, a isto tako snima se tijelo, znači mali kao hologram osobe u uredu i prenosi se tehničaru na terenu tako da se isto olakša ta komunikacija. Svi očekujemo zapravo u nekoj budućnosti uvođenje 5G mreža koje će omogućiti i brze prijenosne brzine, znači korištenje širokog prijenosnog pojasa, usluge koje zahtijevaju izrazito malo kašnjenje i uvođenje takvih tehnologija zapravo se omogućuje i šira primjena aplikacija koje su vezane i uz proširenu, uz virtualnu stvarnost. Virtualna i proširena stvarnost predstavljaju revoluciju u interakciji čovjeka i računala, te interakciji s okolinom. Otključavaju područja koja su dosad bila moguća samo u ljudskoj mašti i ograničena našim znanjem.